Egzotične tehnologije za kontrolu uma već odavno nisu tek znanstvena fantastika. O njihovu postojanju svjedoče mnogi podaci o takvim obavještajno-vojnim projektima. Primjerice, u SAD-u je pod kišobranom vlade provedeno tisuće eksperimenata u bolnicama, na sveučilištima i u vojnim bazama. Istočnije, prva psihotronička konferencija organizirana je još 1973. u Pragu, a 80-ih je psihotronika u Čehoslovačkoj ušla i na vojna učilišta. O psihotroničkoj kontroli uma postoji i određeni broj znanstvenih studija. Kako su one nastale? Provodili se njihovi rezultati i danas u djelo? Još od programa MK Ultra, koji je nekako izašao na vidjelo i čijim se žrtvama s 30 godina zakašnjenja američki predsjednik Clinton ispričao 1995. godine, nema sumnje da tu nečega ima. Više skrivenog, manje javnog. Da bismo dotaknuli vrh tog ledenog brijega, opet smo ovdje, na rubu znanosti. Dobro večer. Božidar Kemić, fizičar je i suradnik časopisa Nexus, gdje se i bavio temom koja nas danas zanima, na koje se sve načine psihotronički ili fizički na neki način pokušavalo utjecati na ljudski um. Dobro večer. Dobro večer. Za početak, što to uopće jest psihotronika, da omeđimo to područje? Psihotronika kao pojam, znači kao koncept, uveden je, kao što smo vidjeli u uvodu, u istočnim zemljama Europe, znači u Češkoj. Spominje se pod tim nazivom Sanstrečen, kada je bila ta prva konferencija o tim stvarima. U biti, u širem smislu, radi se o nekakvim o području koje se bavi proučavanjem interakcija tehnologije sa aspektima svijesti koji ono graniči sa nekim rubnim fenomenima. To je u širem smislu, ali u užem, kad se kasnije razrađivalo te nekakve tehnologije, radilo se znači o nekakvim interakcijama tehnologije sa ljudskom svješću, fiziološkim procesima u čovjeku i sa stanjima svijesti. Znači s nekakvim ono inženjeringom svijesti, može se reći, na osnovi tehnologija. To je naravno drugačiji inženjering svijesti od onog koji se radi kroz medije, obrazovanje i slično, kroz naša regula. Ovdje se radi osjetila, znači o direktno nekakvim fizičkim utjecajima. Mogli bismo reći na stražnja vrata se ulazi u našom... Kada pričamo o projektima, a tijekom emisije ćemo vidjeti da ih je i bilo, međutim, cijelo to područje je uvijek obavijeno velom tajne, ono naravno spada u vojne tajne, obavještajne i slično. I teško je zapravo ustanoviti ponekad što se događalo, što jest. To nisu priče koje ćete jednostavno naći samo tako u Wikipediji ili povijesnim udžbenicima. Imamo li ikakvih čvrstih indicija da su takvi programi zaista rađeni i u kakvom opsegu, koje bi bile recimo nekakve uporišne točke da se može reći da psihotronička kontrola uma, to jest pokušaj kontrole uma nad stanovništvom je stvarnost? Mnogi kažu da se tu radi o nekakvim paranojama ili ne znam, kad ljudi počnu pričati da su bili žrtve nekakvih takvih manipulacija, ono prvo što se pomisli da ljudi umišljaju, da je to nekakva paranoja. Međutim, nakon raspada istočnog bloka, znači kad je se raspao SSSR, pojavilo se niz ljudi iz politike, utjecajnih ljudi, među ostalima i američki predsjednik Clinton, koji su potvrdili da je to realno i da se to provodilo skroz kroz čitavo to razdoblje hladnog rata. I naročito šokantna izjava, baš Clintonova u tom smislu, je njegova isprika građanima SAD-a koji su bili žrtve takvih manipulacija. Evo ja mogu konkretno pročitati tu njegovu izjavu koju je dao 3. listopada 1995. On se sastao sa žrtvama jednog takvog projekta, to je taj projekt MKUltra, u kojima se javno ispričao. I evo, konkretno ovo je izjavio. Na tisuće eksperimenata pod pokroviteljstvom američke vlade odvijalo se u bolnicama, na sveučilištima i u vojnim bazama naše zemlje. Neki od njih neetički su ne samo prema današnjim standardima, već i prema standardima vremena u kojem su provedeni. Oni su pali na testu naših nacionalnih vrijednosti i na testu čovječnosti. Sjedinjene Američke Države nude iskrenu ispriku onim našim sugrađanima koji su bili podvrgnuti tim eksperimentima, njihovim obiteljima i njihovim širim zajednicama. Shvatio sam, to je zapravo riječ, ako se radi o projektu MK Ultra, o projektu iz 60-ih godina, pa 95. eto,
Nije ni tako. Pretpostavljam da ćemo se, da ćemo ispriku za projekte koje se eventualno danas rade čuti negdje 2040. Pa, ako si dopusti malo zlobe. Nadam se da će biti prije, to visi u prvom redu o ljudima. Mm-hmm. Na koji način će se postaviti prema čitavom mm-hmm. tom predmetu. Idemo napraviti jedan mali pregled tih glavnih projekata za kontroloma u SAD-u od 50. godina, možda čak zapravo možemo početi i sa prvim istraživanjima iz 20. godina, ali ono glavno se ipak zbivalo nakon drugog svjetskog rata. Upravo u časopisu Nexus vi ste napravili jedno istraživanje takvih projekata. Oni svi imaju svoja imena, godine i bilo bi preopsežno i pre netelevizično sve to nabrati. Međutim, spomenite nam neke od njih, na čemu su se temeljili, koje su im bile sličnosti, koje su im bile razlike i kako je ta evolucija pokušaja psihotroničke kontrole uma išla u Americi od 20. i od 50. U glavnim crtama počelo je u Rusiji, znači poslije 20. Počelo je u Rusiji sa eksperimentima Bechterev akademika koje na nekim pacijentima u tim bolnicama, znači psihijatrijskim klinikama, eksperimentirao sa takvim elektromagnetskim nekakvim usmjerenim energijama i postizao neke rezultate i to se nastavilo. Ali glavni trend je onda se nastavio u Americi negdje od 65. godine. Znači čak ne 50. nego od 65. Ali bilo je istraživanja na zapadu. Ali istraživanja, tako je, bilo je i oni su išli kopirati LIDA. To je taj prvi uređaj koji su konstruirali u Rusiji. Oni su išli to kopirati i ispitivati kako to djeluje. Saznat ćemo sve o tom međutim, uređaju kasnije. Međutim, u Americi se izredalo čitav niz takvih projekata još znači od 50. pa skroz do danas to traje. I neki od tih glavnih projekata, evo ja sam im uspio ući u trag i naći ono, glavne projekte bez podprojekata naravno, koji su se izredali ono od 52. do danas. Prvi projekt je bio projekt Moonstruck, 1952. pokrenula ga je CIA. Znači bio je za nekakve obavještajne svrhe, vjerojatno za... Od čega se sastojao projekt? Projekt se sastojao od ugrađivanja implantata, znači elektronskih nekakvih naprava u mozgu i zubima. Čak u zubima su to montirali da bi ciljali te svoje žrtve. I to znači isto pomoću nekakvih frekvencija. Ali to je bilo više kao lokalno i nije bilo širokog opsega da se puno ljudi obuhvati. Zatim je krenuo taj famozni projekt Mekultra, 53. godine, opet od CIA. O njemu ćemo čuti nešto više u prilogu, pa možemo ići odmah dalje. Tako je. Sljedeći iza toga je bio projekt Orion, 58. Tu se po prvi put javlja američko zrakoplovstvo kao zainteresirana strana. A što je radio projekt? Koristio je droge, hipnozu i bio je kratkog dosega i koristio se za osobne nekakve manipulacije, za pojedine osobe. Koristile su se frekvencije vrlo niskih, vrlo malih, niske frekvencije, vrlo niske frekvencije, ono koje odgovaraju recimo alfa valovima kod možda neaktivnosti čovjeka. To je negdje između kojih 8 do 12 herca. Zatim je slijedio McDelta, projekt McDelta 1960. opet od CIA i radilo se o fino ugođeno elektromagnetskom subliminalnom programiranju. Što bi to značilo? To bi značilo da se elektromagnetskim nekakvim manipulacijama utjecalo na neurokognitivne procese kod čovjeka, znači na nekakve te biokemijske reakcije u mozgu i utjecalo se znači na određene slojeve i memorije i sve te centri koji su ključni za funkcioniranje mentalno. I koristile su se znači razne frekvencije, od visokih do ultravisokih, bio je dugog dosega. Koristile su se, pošto je to već počela, 60. je počela era televizije, znači koristile su se kao pomoć antene, znači antenski sustavi koji su počeli ono se razmnožavati. 60. godine. 60. znači. Zatim je uslijedio projekt Phoenix 2, 83. opet zrakoplovstvo i NSA. I lokacija je bila Montauk na Long Islandu. I radilo se o elektronskom višesmjernom ciljanju odabranih skupina unutar populacije. Da bi se utjecalo na grupno njihovo ponašanje. Tako, znači to su već masovnije primjene tih tehnologija. Zatim je slijedio Trident 1989. za ONR i NSA. Znači to su bili naručitelji. Opet masovno. Elektronsko usmjereno ciljanje pojedinaca i populacija. Znači individualno, lokalno i malo šire. Zatim je slijedilo RF medija. To je vjerojatno radiofrekventni medija, 1990. od CIA.
elektronsko višesmjerno subliminalno sugeriranje i programiranje. Lokacija je bila u Boulderu u Koloradu. Znači, ako pričamo o subliminalnom programiranju, zapravo pričamo o ugrađivanju ideja i namjera u podsvijest, koje onda da, čovjek... Da, ono, kojima čovjek što dođe... ste rekli, ono, kroz stražnja vrata. I onda čovjek zapravo smatra s to njegove ideje, zamisli slično. Tako je. Tower, 1990. CIA i NSA naručitelji. Elektronsko, znači diljem zemlje, subliminalno programiranje i sugeriranje. Uh-huh. A cilj je bio, ciljane skupine su bile mase ljudi, uh-huh, kroz kratkotrajne intervale, dugog dosega i kumulativno, uh-huh, znači da se nakupi efekt. Uh-huh. HARP, to je ovaj fenomenalni... O tom fenomenalni, ćemo isto kasnije, to su već mnogi vidjeli te slike. On je krenuo 95. Uh-huh. 95. U biti on je počeo 97. aktivno, ali imao je svoju uvodnu fazu, uh-huh, pripremnu, a punom snagom, punim kapacitetom je 2002. Uh-huh. počeo funkcionirati. Znači CIA, NSA i ONR su, uh-huh, organizacije za koje to, mislim, koje, uh-huh, koriste vjerojatno uz ove znanstvene, uh-huh, primjene koje su deklarativne prema, uh-huh, svjetskoj... Istraživanje i ono sfere i slično. Tako je. I imate projekt Clean Sweep iz 97. 98. za CIA, NSA i ONR. Radi se o elektromagnetskoj rezonantnoj indukciji i masovnoj kontroli stanovništva. Uh-huh. A lokacija diljem zemlje, vjerojatno, uh-huh, u prvom redu SAD. Uh-huh. Eto, to su ti neki koji nije se ne uspio pregled. Moram priznati, drago mi je kad vidim da se u nekom području tako brzo i kvalitetno napreduje. Ali prije nego što idemo dalje, vratit ćemo se ipak malo u prošlost, kod nekih točaka koje su danas već nešto malo bolje istražene, koje nisu više toliko u domeni tajnosti. Naime, pokazalo se da je ponekad jedini lijek za tajne ipak vrijeme. S vremenom su tako postali poznati i nekada super tajna istraživanja kontrole uma pod nazivom, koji smo već i čuli, MK Ultra. Zloporaba psihodelika, hipnoza, elektrošokovi, mučenja i reprogramiranje uma samo su dio ilegalnih tehnika koje su se provodile nad američkim civilima u zloglasnom projektu Centralne obavještajne agencije CIA. Riječ je o projektu MK Ultra, a pokrenut je tijekom 1950. godina. Iako priča zvuči poput čudne teorije urote, kongresna saslušanja i objavljeni dokumenti razotkrili su nedvojbenu stvarnost pokusa za nadzor uma. Mnogi istraživači krenuli su tragom priče kako bi otkrili podrijetlo projekta. We had it going actually since the 1920s. US military had played around with hypnosis as a form of mind control. Od 1920. godina američka vojska eksperimentira s hipnozom kao jednim od oblika nadziranja uma. Na tome rade u nadi da će tako stvoriti tajno oružje za ratovanje. S time su ostvarili određene uspjehe i na tehnološkom planu. Vratimo li se u 20. godine, prema jednom članku u časopisu Popular Mechanics, liječnik po imenu Kazimili zabilježio je određene uspjehe na području emitiranja zvukova namijenjenih ljudskom mozgu s pomoću sustava oscilatora, odašiljača i sličnih uređaja. Tražeći frekvencije mozga, uspio je izazvati svojevrsno kuckanje u slušnome kanalu nekih ispitanika. Već tu nailazimo na različite pokuse koji se nastavljaju do današnjih dana. Vratimo li se u nacističku Njemačku, naići ćemo na pokušaje masovnog nadziranja uma, na surove pokuse s opojnim sredstvima, hipnozom i tako dalje. The judges at the Nuremberg war crime trials sentenced 7 German scientists to death for their part in. Suci međunarodnog ratnog suda u Nürnbergu na smrt su osudili sedmoricu njemačkih znanstvenika zbog sudjelovanja u pokusima na području upravljanja umom. Na tim stvarima počela je raditi i CIA. Godine 1954. program Artichoke već je bio u punom zamahu u sklopu odsjeka za tehničke usluge CIA. No, oni na tom području nisu bili usamljeni. Ratna mornarica također je istraživala slične metode. U vrijeme Korejskog rata, početkom 50. godina, postojala je velika zabrinutost zbog mogućnosti da neprijatelj zarobi neke od naših vojnika i ispere im mozak, kako bi ih pretvorio u ubojice i špijune isprana mozga. Povjesničari koji se bave istraživanjem projekta MK Ultra smatraju da je jedan od ciljeva pokusa bio i stvaranje takozvanog manđurijskog kandidata. Izraz je preuzet iz istoimene knjige iz 1959. godine, koja govori o stvaranju ubojice s pomoću tehnika za nadzor uma. Where does mind control begin? Well, in the United States, I think the beginning is the National Security Act of 1947.
Početak nadzora uma u Sjedinjenim Državama krije se u Zakonu o nacionalnoj sigurnosti iz 1947. godine. Zatim je tu odluka CIA o stvaranju takozvanog manđurijskog kandidata, svojevrsnog zombija kojim je moguće izbrisati pamćenje. Tako bi nastao ubojica kojeg bi bilo moguće programirati da izađe na teren i obavi zadaću, to jest nekoga ubije. Poslije ubojstva, određenim poticajem, izbriše mu se sve što ima u sjećanju, pa biste tako dobili savršen zločin. Postignete li to, moći ćete tada nekažnjeno učiniti gotovo sve. In the 1940s and 50s and 60s, I guarantee you to this very day, but under different names. Tijekom 40-ih, 50-ih i 60-ih godina 20. stoljeća nastoji se doprijeti do čovjekove duše kako bi se nadziralo ljudsko biće i njegov um. Jamčim vam da se ti projekti nastavljaju i do današnjih dana, samo pod drugim nazivima. Tijekom 1950-ih Amerikanci nisu imali pojma o tom neizrecivo stravičnom programu koji je vodila CIA. Upravo zbog toga CIA je monopolizirala korištenje LSD-a 1950. godine. Ako ste tada htjeli doći do LSD-a, to ste mogli ostvariti jedino preko njih. Oni su imali potpuni nadzor jer su od tog sredstva pokušavali stvoriti psihološko oružje, primjerice za ispitivanje ljudi. They perfected an electronic method called electronic dissolution of memory that was perfected by 1960. Potom su 1960. godina usavršili elektronsku metodu nazvanu elektronsko raspršivanje pamćenja. Razlog se krije u tome što bi, kada bi bilo moguće nekome posve izbrisati pamćenje, s takvim čovjekom bilo moguće raditi gotovo sve što netko poželi. Dakako, danas bi se mogla primijeniti i hipnoza, kao i razna druga sredstva, među njima i virtualna stvarnost radi nadomještanja izgubljenog pamćenja sadržajem koji provoditelji postupka žele nametnuti čovjeku. CIA je utrošila milijune dolara u istraživanjima tehnika za nadzor uma kako bi se pronašle uspješne metode ispitivanja sa zarobljenicima koji odbijaju suradnju. Psihijatar Donald Ewan Cameron provodio je pokuse u kojima je pokušavao reprogramirati um ispitanika. Arguably the most prominent psychiatrist in the world. He was a former president of the World Psychiatric Association. He was highly vjerojatno je bio najistaknutiji psihijatar na svijetu. Bio je predsjednik Svjetske udruge psihijatara. Uživao je gotovo božanski status među kolegama i to diljem svijeta. Svi su znali za Ewana Camerona. Njegovi su se pokusi provodili u Kanadi, dakle ne na američkom tlu, što je bilo veoma zgodno i prikladno. On je osmislio gotovo frankensteinovski postupak koji je nazvao psihičkim poticanjem. Uredio je sobe namijenjene uskraćivanju poticaja osjetilima, takozvane sobe sna, a bolničarke su ih nazivale sobama za zombije. Čovjek bi ušao u tu prostoriju, a on bi nadzirao poticanje osjetila tijekom dugih razdoblja. Cijelo to vrijeme doslovce je pokušavao izbrisati sve što je pohranjeno u umu, dok je praznine pokušavao popuniti dobrim stvarima, novim sjećanjima u koje pojedinca želio uvjeriti. Sve bi to zvučalo kao neka suluda sovjetska totalitaristička fantazija da pokuse nije tajno financirala CIA preko jedne od svojih zaklada pod nazivom humanističke znanosti ili nešto slično. To je trajalo godinama. Nekim je ljudima zbog Cameronova rada nepovratno uništen um. Tajnost projekta MK Ultra uspješno se čuvala više od 20 godina. Međutim, sve se promijenilo 1973. godine, kada je tadašnji predsjednik Richard Nixon odlučio smijeniti dugogodišnjeg ravnatelja CIA Richarda Helmsa. Helms went nuts. He had all these secrets. He's thinking, what do I do about the MK Ultra? Helms je poludio. Raspolagao je s tolikim tajnama. Sidney u Gottliebu, koji je vodio taj program, rekao je da uništi sve dokumente i tragove. Gottlieb je dosta dobro obavio tu zadaću, ali ipak ne sasvim temeljito. Tako je preostalo nekoliko kutija s dokumentima, financijskim podacima o projektu MK Ultra, programu za nadzor uma. Nekoliko godina poslije pronašao ih je novinar John Marks. Da je Gottlieb imao više vremena da se riješi tih zapisa, danas bismo o pokusima za nadzor uma imali te glasine. Za sve te stvari doznajemo isključivo zahvaljujući trudu nekolicine predanih novinara i istraživača. Lako se moglo dogoditi i da ne otkriju te podatke. Ako nema dokumenata, nema ni povijesnog nasljeđa. Ako nema nasljeđa, nema ni slobode. Zemlja koja uspješno funkcionira zahtjeva informirane građane koji to postaju tako da čitaju i analiziraju dokumente.
Sad je trenutak da skočimo u drugu veliku silu hladnog rata, još uvijek smo u tim vremenima. Povremeno smo zahvaćali 90. i početak 21. stoljeća, ali eto, ako su se Amerikanci bavili projektima kontrole uma, koji su naravno imali svoju evoluciju, koliko sam shvatio, iz početka je bilo reći o hipnozi, o djelovanju pomoću drogama, raznih nekakvim, sredstava na znači um. Psihedelicima. Da. A poslije su krenule hipnoze, elektromagnetski utjecaj i slično, pa sve do mikročipova, o čemu će biti riječi kasnije. No, u međuvremenu, čime su se Rusi zabavljali u isto vrijeme, odnosno koliko je informacija uspjelo na ovaj lone načine kroz razne istraživače knjige dopre do nas u to isto vrijeme? Rusi su se zaigrali 70. godina, posebno kroz jedan projekt koji je ovako vrlo egzotičan i temelji se u biti na Teslinim nekim otkrićima i dostignućima. To je bio projekt na zapadu zvan Woodpecker, kao žuna. To je zbog karakterističnih signala koje su ljudi mogli hvatati svojim radijskim premnicima, koji su podsjećali možda na odazivanje žune, odnosno zvukove koji proizvodi. Rusi su vjerojatno imali svoj naziv. Rusi su to zvali, pretpostavljam, moskovski signal. Radilo se o sustavu sedam odašiljača pojačivača Teslinih. Oni su lansirali u ionosferu i koristili su tri satelita za koordinaciju rada tih pojačivača. Oni su u biti stvarali posebne, znači, elektromagnetske modove, titranja. To su bile niske frekvencije, 10 Hz, koje su se koristile za razne svrhe. Jedna od tih je bilo i za interferiranje sa moždanim valovima kod čovjeka, znači vjerojatno negdje u rasponu alfa valova. I oni su uspjevali, to je trajalo od 76. do 89. godine. Konstantno je radio, znači, taj sustav. I sa tim sustavom su postizali neke neobične stvari. Znači, ne samo, postizali su recimo i djelovanje na zdravlje, na imunitet ljudi. Znači, gdje su smjerili to, ljudi su, recimo, kod nekih se pojavljivalo oslabljenje imuniteta. Javljala se recimo umor, pospanost, smetenost, glavobolje jake. Recimo, to su samo neki od simptoma, ali vjerojatno se radilo i na programiranju, znači putem elektromagnetskih nekakvih tih moduliranih signala, pri čemu su vjerojatno te niske frekvencije služile kao signal nositelj, znači služile su za modulaciju. Pretpostavljam da su im nekakve, da se igramo sad hladnoratovskog špijunskog filma, američke ambasade bile cilj ili pučanstvo ili koga, na koga su usmjeravali te svoje? Rusi su, ja sam našao taj podatak, da su Rusi na neki način dali mig, odnosno da li su naslutiti Amerikancima da to imaju i što mogu s tim raditi. Ovim kao nisu vjerovali, a onda su se u ambasadi u Moskvi, znači kod američkih ambasadora, su se počeli pojavljivati ovakvi čudni simptomi. Zna se da je jedan čovjek imao simptome leukemije. Ono, ljudi su postajali pospani, takve stvari su se počele događati, onda su vjerojatno Amerikanci to ozbiljnije shvatili i prionuli su na posao. To je uvijek taj privid igre, taj privid sukoba gdje je zapravo na izgled jedni stižu druge, a zapravo... Ima ona tvrdnja da kad god se pojavila neka novotarija tog tipa u Rusiji, u Americi se pojavio čitav arsenal toga. Pa tu vrijedi reći da je onaj pukovnik Horst, autor knjige Dan poslije Roosevelta, rekao da se američka vojska uglavnom čuvala dijeliti svoje tajne sa CIA-om, jer čim bi CIA znala, znao bi KGB. Ruska vojska se isto čuvala KGB, a zapravo su CIA i KGB vrlo često djelovali kao jedna agencija. Pa evo, primjerice, donijeli ste podatak o američkom obavještajcu Scottu Jonesu, koji je ono govori o tome da su Rusi pridavali baš veliku važnost tim Teslinim tehnologijama i čak, eto, nad saslušanjima se govorilo da se tijekom niza godina kontrola uma prakticirala pomoću nekog djelotvornog sustava od strane neke vladine agencije. No, vratimo se mi opet na Rusiju. Kada je to kod Rusa počeo taj interes, dakle, prije Woodpeckera i slično, ili postoji li neka povijest, neki drugi izumi, vidjeli smo kod Amerikanaca bar 10 etapa? Da, Amerikanci, oni su prvo, kao što se vidjelo kroz prilog o Mekutri, znači oni su prvo eksperimentirali na nekakvim savršenim drogama istine ili nekakvim, u prvom redu, znači tim psihedelicima pomoću kojih bi uspjeli programirati nekak ljude. Radili su s elektrošokovima isto u okviru Mekutre, ali 65. negdje se u Americi počelo intenzivnije prakticirati istraživanje, znači baš utjecaj elektromagnetskih signala i tih određenih frekvencija na
procese u mozgu. Koliko sam mogao shvatiti, nekakva tendencija je bila djelovati na mase. Više nisu bili u fokusu pojedinci, bio je cilj na neki način... U biti, koliko sam ja shvatio, zamah je počeo 60. Znači, što, ko je to, kad pričamo o Rusiji, bilo je to još projekat, recimo Radio Son? On je 74. bio ispitivan. To je projekt sličan Woodpeckeru ili... To je projekt gdje se isto radio frekventno zračenje, znači elektromagnetski valovi su se koristili za eksperimente sa... Konkretno oni su postizali pospanost kod ljudi. Imali su u Novosibirsku čitavu jednu jedinicu dobrovoljaca, vojnu jedinicu gdje su proveli taj eksperiment i on je bio uspješan. I onda su nakon toga, kad su vidjeli efekte toga, mislili su si pak je to tako uspješno na manjoj skupini, zašto ne bi čitav grad uspavali. I onda su poradili na tome. Pa mislim, za poslušno pućanstvo svakako masovna pospanost jedan dosta dobar put. U osnovnom, kao što ste prije rekli, i sama televizija, evo u ovom trenutku svi koji ovo gledaju, zapravo su u stanju lagano hipnotičkog transa. Televizija upravo pobuđuje iste one valove koje pobuđuju i hipnotizeri kada hipnotiziraju. Sve to zapravo vrlo slično. U najnovije vrijeme, dakle sad sa gladnim ratom smo gotovi, evo idemo do ruskog političara Vladimira Lopatina. Tu su se sad opet našle u fokusu razne tehnike kontrole uma i slično. Knjige, prijedlozi, parlament, slično. Ispričajte nam tu priču koja evo se zbivala krajem 20. stoljeća, znači zadnja godina 20. stoljeća i prve godine 21. A možda je dobro prethodno spomenuti da je u godine kad se već naziralo da će SSR sići sa povijesne scene, 90. godine došlo je do sporazuma između CIA i KGB-a po tim pitanjima, znači tih tehnologija. I to je bilo događaj koji... Čekaj, to je ovaj takozvani sporazum o zajedničkoj kontroli, istraživanjima i razvoju u psihotronici. Tako je, u psihotronici. Znači, 90. godine već se počelo nešto tu čudno događati. Zapravo, ta dva odjela jedne divovske svjetske obavještajne agencije, koje se zovu CIA i KGB, su konačno se... Na neki način su posredno priznali toj svjetskoj javnosti da... Nije to baš tak, da nisu to baš tak različite kategorije. Kao što, da nisu različite kategorije te dvije obavještajne agencije? U smislu funkcioniranja i to što ste rekli, te nekakve suradnje iza scene. I dobro, što se onda zbivalo kasnije, evo 10. 99. godine, Vladimir Lopatin i njegov koautor napisao je knjigu sa koautorom Vladimirom Cigankovim. Knjiga se isto ticala tih tehnologija. U biti njegova namjera je bila da u prvom redu ruskoj javnosti predstavi, predoči što se tu događalo i kakve opasnosti prijete od tih tehnologija. Kako se zvala knjiga? Knjiga se zvala Psihotroničko oružje i sigurnost Rusije. Znači, 99. godine ju je napisao. I, o čemu je pisao u knjizi? U njoj je u prvom redu prikazao metode, znači načine i tehnologije koje su se primjenjivale. Čak se bavi jednim posebnim područjem znači fizike koja na neki način izlazi izvan okvira ovog mainstream, odnosno ortodoksno, gdje se koristi neki koncepti koji su ovako vrlo egzotični. Konkretno radi se o torzijskim poljima. I tu je bilo puno diskusije. Uglavnom, znači, upisuje taj znanstveno-tehnološki aspekt, ali primarno je htio upozoriti na opasnosti koje prijete. On je zapravo, je li predstavio činjenice o tehnologijama za daljinsku kontrolu? Pa predstavio je. Ja doduše nisam imao tu knjigu u rukama, ali mogao sam zaključiti barem iz ovih izvora koji opisuju i sadržaj. I na kraju krajeva, najvažnije je to da je ona bila na neki način uvod u Lopatinov prijedlog u Dumi, pošto je on bio politički čovjek, a bio je i u starom sustavu isto vrlo važna osoba u kreiranju politike. On je zapravo bio predsjednik podkomiteta za reformu, znači u to vrijeme kada je već... Unutar faktički... Vrhovnog sovjetskog komiteta za obranu i državnu sigurnost. Da, znači u to vrijeme kada je silazila sa povijesne scene taj Sovjetski savez. Znači, Lopatin u Dumi predstavio nacrt zakona. Kako se zakon nacrt zvao? Nacrt zakona je krenuo znači negdje oko 2000, pretpostavljam. 2000. Znači poslije objavljivanja knjige. Nacrt zakona se zvao o informacijsko-psihološkoj sigurnosti Ruske federacije. I to je zanimljivo da je 11. veljače 2000.
O tome je izašao članak u ruskim novinama Sivodnja. Članak se zvao Jahači psihotroničke apokalipse. I tu se citira dio nacrta tog zakona. Evo, doslovno ovo se kaže. Misteriozna sredstva za informacijsko-psihološki utjecaj ne samo da mogu izazvati zdravstvene probleme, već također uzrokuju blokiranje, ovo je citat, znači iz knjih, odnosno iz tog nacrta zakona, blokiranje slobodne volje ljudskog bića na subliminalnom nivou, gubitak sposobnosti, samoidentifikacije ljudskog bića, manipulaciju društvenom svješću i čak razaranje ujedinjenog informacijskog i duhovnog prostora Rusije. Dajte još koji citat. Još dodatno ima ovo. U knjizi navodi, u SAD-u su stvoreni uređaji i metode pomoću koji se u podsvijest čovjeka mogu uvesti informacije potrebne da čovjeka učine izvršiteljem naredbi koje su mu uvedene. Ciljem je kontrola intelekta. O zakonu zaključuje sljedeće. To je prvenstveno način da se spriječi okrutna kontrola ljudi, ograničavanje kreativnosti i pretvaranje u biorobote. Dobro, u svakom slučaju da završimo ovu priču za koju zapravo nikad ne znamo da li je, jesu li njegove namjere ispravne ili nisu, ali eto, bar se možemo koristiti informacijama. Da. Danas se dakle koriste radio i mikrovalovi, najčešće se koriste ELF valovi. Simptomi su gubitak koncentracije, pamćenje, smetenost, vrtoglavica, prekomjerni umor, paraliza, glasovi u glavi i halucinacije. Ako nam se počne događati, da znamo o čem se radi. No, od kad postoji ratovanje, samo je mašta naravno bila granica kako onesposobiti protivnika, bez obzira je li sad protivnik neka druga vojska ili protivnik vlastito stanovništvo vlastite zemlje i slično. Isto pravilo vrijedi u svakom slučaju za vlastodržce, naravno, koji su nastojali i nastoje uvjeriti svoje podanike da su baš oni ti koji su najbolji za taj posao. U tu svrhu, kao što smo već čuli, a sad ćemo čuti opet, poslužili su i razni tajni projekti, pa i oni za psihotronička oružja. Psihotronička oružja odnose se na sustave takozvanih neubojitih oružja. Elektronski uređaji i psihoaktivne tvari rabe se za izmjenu emocionalnog stanja pojedinca ili ciljne skupine. Tijekom hladnog rata porastao je interes za psihotronička istraživanja, tako da je 1980. godina psihotronika ušla i u vojna učilišta Čehoslovačke. Amerikanac hrvatskog podrijetla, dr. Nik Begić, jedan je od najpoznatijih svjetskih istraživača tajnih projekata i psihotroničkih oružja. Početkom vijetnamskog sukoba, sredinom 1960. godina, domogli smo se jednog sovjetskog uređaja pod nazivom LIDA. Tim uređajem Sovjeti su ratne zarobljenike uvodili u svojevrsni trans radi izvlačenja obavještajnih podataka. Djelovao je na principu treperavih svjetala i emitiranja zvukova te stvaranja elektromagnetskih polja. Sovjeti su otkrili takozvani učinak 25. sličice. Umjesto svake 25. sličice filma, u trenutku vam prikažu nešto drugo, što će izvan svake sumnje ostati u podsvijesti i dovesti do određene promjene. U ruskom vojnom časopisu Orijentir objavljen je članak koji je kasnije preveden i objavljen na američkim vojnim akademijama. U engleskoj verziji zove se Um nema zaštitne zidove. U tom se članku govori o nizu utjecaja na čovjekovo ponašanje s pomoću takvih sustava. Psihotronični generator stvara snažne elektromagnetske valove koje se tada mogu odašiljati posredstvom telefonskih linija te televizijskih i radijskih mreža, dovoda i instalacija, te žarulja. Bilo bi moguće manipulirati s ponašanjem onih koji bi došli u dodir s tim signalom. Kad malo bolje razmislite, zapravo smo svi u dohvatu tog sustava. Svi smo u toj mreži. Ruski istraživač i autor knjige Psihotronička Golgota Nikola Ivanović Anisimov definirao je psihotronička oružja borbenim sredstvima koje utječu na vid i dovode do promjena u krvožilnom sustavu i koordinaciji tjelesnih pokreta. Uništenje psihe neprijatelja krajnji je cilj tog napada. The other thing though that goes much further is the idea of the brain being able to be manipulated by external fields. This is an area. Druga stvar koja ide još dalje odnosi se na pretpostavku da je na um moguće utjecati s pomoću vanjskih polja. To je područje na kojem vojska provodi vrlo opsežna istraživanja. Jedan od najnovijih članaka iz tog područja koje sam pročitao potiče iz časopisa razvojnih laboratorija američkog ratnog zrakoplovstva, Technology Horizons, a riječ je o publikaciji koja izlazi jednomjesečno. Članak o kojem govorim napisali su pripadnici Uprave za elektromagnetske oružane sustave.
Oni predviđaju da bi se osjeti mogli zavaravati sintetskim slikama i hologramima, što bi dovelo do pomutnje vida i zavaravanja drugih osjeta, sluha, okusa, dodira ili mirisa. Drugim riječima, ometali bi uobičajene načine na koje mozak tumači vanjsku stvarnost. Biti u mogućnosti upravljati čovjekom, a pritom ne uništiti uređaje, zapravo je najvažniji dio tog programa. To je u konačnici pravi cilj, nadzor nad uvjetima na bojišnici, nadzor nad sudionicima borbe, protivnicima na bojišnici. Zamisao o ostvarenju cilja, primjeni te tehnologije u svrhu ratovanja, postala je dio velikih napora američke vojske. Dr. Begić izuzetno je zabrinut zbog dugogodišnjeg razvoja tajnih tehnologija koje omogućavaju nadziranje uma i slične zloporabe. Zbog svega što se može dogoditi, čini mi se da je to vjerojatno najvažnije tehničko pitanje koje postoji. Pogledajmo žrtve pokusa na ljudima u Sjedinjenim Državama. Prema podacima Hazel O'Leary, tadašnje ministrice za energetiku u Clintonovoj vladi, tijekom razdoblja od 40 godina, različitim je pokusima podvrgnuto više od pola milijuna Amerikanaca koji zato nisu dali svoj pristanak. Bilo je tu svega, od pokusa projekta MK Ultra za nadzor uma do ubrizgavanja sifilisa Afroamerikancima na američkom jugoistoku kako bi se utvrdilo kada će i kako umrijeti. Do nas dolaze i to već godinama priče o velikom broju takvih slučajeva. Vrlo je teško u te podatke uvesti red, znati odrediti koji su ljudi uistinu bili žrtve, a koji su imali ili imaju neke druge probleme. Kroz sve to provlači se određeni obrazac. Kad promotrimo povijest ove zemlje, pa s obzirom na dosadašnja priznanja o tim pokusima, ja osobno uopće, ali baš ni najmanje, ne sumnjam da se ta tehnologija koristi na takav način. U svemu je najtužnije što je sve to užasno teško otkriti zbog mnogo načina s kojima je moguće manipulirati čovjekovim ponašanjem. Istraživači pretpostavljaju da se razvoj psihotroničkih oružja odvija i unutar HARPA, istraživačkog programa američkog zrakoplovstva i mornarice. Službena zadaća programa odnosi se na istraživanje uvjeta u ionosferi za komunikacijske i nadzorne sustave. Begić smatra da se odašiljanjem signala u frekventnom opsegu izuzetno dugih valova može manipulirati emocionalnim stanjima ljudi. Pouzdano znamo da izuzetno dugi valovi, kad ih usmjerimo i stvorimo na točno određene načine, mogu utjecati na ponašanje. Do toga dolazi postupkom koji nazivamo zarobljavanje mozga. Mozak se pritom hvata za te vanjske signale, počinje ih odražavati i oponašati, tako da im se ne može oduprijeti. Stoga je nastala ta metoda kojom se postiže da niske frekvencije ipak dođu do čovjeka. Mozak hvata taj signal i s njim počinje ulaziti u područje sinkronizacije. Kad smo odlučili predstaviti HARP Europskom parlamentu, predstavili smo i problem nadziranja uma, iako ga nismo nazvali tim riječima. Europski parlament na posljetku je donio rezoluciju jer smo ih uspjeli uvjeriti u postojanje te tehnologije. Dali smo im snop dokumenata bez oznake tajnosti koji je bio debeo 1 metar. Prva tri članka rezolucije bave se HARP-om, a posljednji poziva na donošenje međunarodne konvencije koja bi uvela globalnu zabranu razvoja i korištenja oružja koja bi mogla omogućiti bilo koji oblik manipuliranja ljudskim bićima. Uoči službenog saslušanja u nazočnosti članova odbora i nekoliko predstavnika europskih medija, demonstrirali smo im jedan infrazvučni uređaj. Pokazali smo kako se glasovne informacije koje ljudi slušaju na radiju mogu prenijeti izravno na živčani sustav, tako da ih čovjek čuje kao one poznate glasove u glavi. Dr. Begić navodi važnost knjige Između dva razdoblja koju je 1970. godine napisao Zbigniew Bžezinski, jedan od tvoraca trilateralne komisije. Bilo je to prije nego je postao savjetnikom za nacionalnu sigurnost predsjednika Jimmya Cartera. Dio knjige koji govori o pojmovima fizičkog nadzora uma osobito me zapanjio. Riječ je o razvoju tehnologija koje će omogućiti utjecaj na čovjekovo ponašanje na veoma destruktivan i razoran način. Autor u toj knjizi kaže da tko god bio na vlasti, liberali ili konzervativci, neće se moći oduprijeti iskušenju da to iskoristi za vlastite političke ciljeve. Takva bi želja nadjačala razum.
Držim da je s time sve rečeno. Smatram da bi se uvijek trebali držati jednog pravila. Ako nešto ne pridonosi čovjeku u djelovanju uz njegov slobodni pristanak, tada to ne treba ni činiti. Malo prije smo prije priloga spominjali taj ruski projekt Woodpecker. Evo sad smo u prilogu mogli vidjeti te antene od tog projekta HARP, koji je izvorno imao jedno, a pa je dobio još jedno i slično. Ukratko govoreći, prema dostupnim informacijama koliko je to moguće, naravno službeno je to projekt istraživanja ionosfere. Na koji način i što bi zapravo taj HARP trebao raditi? Pa njegova funkcija, znači čisto način na kojem fizikalno funkcionira, ono odašilje radio valove viših frekvencija, ono često vrlo visokih, i oni dolaze do ionosfere. I tu inducira nekakvu dinamiku, zagrijava tu ionosferu i ona kao nekakva virtualna antena sekundarno zrači, odnosno stvara stojne valove prema Zemlji. I te frekvencije su vrlo niske, znači ono, reda veličine kao kod Woodpeckera. E sad, što se može s tim? Sam taj sustav, kako su te antene konstruirane i na koji način one funkcioniraju, one su fazne antene, znači mogu se na neki način koristiti interferentni efekti i fokusirati energije u bilo koji lokalno dio svijeta. Znači oni se mogu za razne stvari koristiti koje ono, mnogi stručnjaci i fizičari kažu da je to nešto puno više nego ovo što se tvrdi. Za koje primjerice stvari? Pa konkretno, evo, za koncentriranje energije u određenim dijelovima, ne znam, atmosfere, možda zagrijavanje atmosfere, pa stvaranje nekakvih čudnih efekata u klimi. Sa ovim frekvencijama nižim, kao nositeljima nekakvih signala, možda da se djeluje, da interferira sa moždanim valovima. Je li taj HARP, od kada je on zapravo funkcionalan? Kad je bio u eksperimentalnoj fazi, od kada radi, radi li uopće? On je počeo, u stvari, on je kao projekt, nastao 87. od Bernarda Islanda. Znači, on je njegov nekakav idejni začetnik po uzoru na Tesline tehnologije, odnosno Tesline zamisli. I počeo je 1997. počeo raditi. Puni kapacitet je postigao 2002. Znači, to je relativno nedavno. Povezuju se nekakva zbivanja s tim HARP-om? Pa možemo pratiti što se događa, mislim. Pratit ćemo, napravit ćemo tablicu. Zanimljiv moment, pogotovo onaj koji je vezan uz glasove u glavi i slično, je takozvani prenos zvuka u mozak pomoću mikrovalova. To se zove mikrovalni slušni efekt. Postoji li takvo oružje, zaista, nazovimo ga pravim imenom oružje, i ako da, koga proizvodi, ko je o njemu pričao? Richard Sauder, jedan od istraživača u Americi koji je malo dublje ušao u neke stvari koje su osjetljive za vojni establishment, on ima osobno iskustvo s tim i on je čak našao patent koji je potvrdio da tako nešto postoji. Sad ja točno ne znam broj. Ko to proizvodi? Proizvodi korporacija ova slavna Lockheed. Da, Lockheed Sargent. Kada smo pričali, opišite nam na koji način zapravo funkcionira taj mikrovalni slušni efekt. O čemu se tu stvari radi? Radi se o, znači, mikrovalovi se koriste za nekako pobuđivanje procesa u tkivu glave. I meko tkivo, kad znači, taj signal dođe, ono počne vibrirati, stvaraju se nekakvi termički, znači nekakvi, znači fizičke vibracije termalnog porijekla. Znači zagrijava se tkivo, počne vibrirat i ono vibrira naravno u ritmu kak je modulirano. I na taj način se mogu ono direktno slati, proizvoditi se zvučni signal, znači koji dolazi do uha unutrašnjeg. I čovjek čuje stvari kao da mu nešto govori, a oko njega nigdje niko. Znači njemu se mogu slati nekakve poruke koje ga mogu izluđivati. Zanimljivo, mada neugodno iskustvo. Nismo još gotovi, koliko god se čini da je sve rečeno, ali eto, Rick Edom tehnologija, to je pak nešto sasvim treće, a opet nas malo povezuje sa ovim mikrovalnim slušnim efektom. Kakva je to tehnologija? Na čemu se temelji? Tko ju razvija i slično? To je tehnologija koja koristi elektrostimulaciju, znači isto elektromagnetske valove, u znači kombinaciji sa čipovima, odnosno implantatima ugrađenim u tkivo, pomoću kojih, znači to je tehnologija pomoću koje se može po svim tim opisima programirati čovjeka. Prvo hipnotizirati ga se, znači uđe u hipnotičko stanje, da mu se naredba,
on izvrši naredbu, navodno se čak može kompletno mu izbrisati taj dio memorije tog dijela, znači iskustva kroz koje on, tijekom kojeg je on izvršio naredbu. Tu pričamo o mikročipu koji je prijemnik tih valova. On je i odašiljač i prijemnik. Znači on je nešto aktivno. Nije samo da bi bio marker nekakav, da se vidi gdje je taj čovjek. Znači on na neki način je dio tog sustava za djelovanje na psihu. Dobro, pretpostavljam da postoji još niz egzotičnih naprava koje na tom polju se razvijaju. Ovo je sve tek vrh ledenog brijega. Ako je netko tu uspio otkriti ili istražiti koliko god godina da je potrošio, obično samo donosi male segmente i dijeliće. No, pravo pitanje jest u kojoj mjeri danas teorijski modeli koji postoje vezani uz fiziku, elektromagnetiku, dopuštuju li oni takve mogućnosti? One doista zvuče poput znanstvene fantastike. No, kao što je jedan Arthur Clarke rekao, svaka napredna znanost je zapravo vrlo slična magiji. Pa eto, ako malo otvorimo um, o čem se tu radi, da li je zaista moguće unutar okvira koje danas poznamo i učimo objasniti ove fenomene ili su nam potrebni čak neki širi teorijski modeli za takve stvari? Po svemu ovome što vidimo iz empirijskih, znači tih nekakvih pokazatelja, konkretno iz onih stvari do kojih je Tesla došao. Tesla je došao do nekih stvari koje klasični elektromagnetizam, odnosno Maxwellova teorija, sigurno ne može opisati. Čak i Maxwell u svojoj toj izvornoj teoriji pokušao koristiti jezik matematički koji je na neki način bio gotovo zabranjen. Na neki misteriozan način mu je bilo dano do znanja da nije poželjno da na taj način formulirate zakone. A to je algebra kvaterniona, odnosno ti matematički opisi koji su prirodni za to. Pa zapravo u knjizi Richarda Hoaglanda, tajna misija NASA, može se dosta detaljan opis pročitati zapravo izvornih Maxwellovih jednadžbi do trećeg izdanja knjige, kad je matematičar, ako se ne varam, zvao se Heaviside, prilagodio te jednadžbe. Gibbs i Yale-a. To su dva čovjeka koji su usmjerili način pisanja tih jednadžbi i način opisati. Znači, to bi značilo zapravo da danas te Maxwellove jednadžbe koje su temeljne, na koje se svi pozivaju, su zapravo na neki način krnje. One nisu izvorne kako ih zamislio Maxwell. Vrlo mali dio priče o elektromagnetskim fenomenima. Ono što je Tesla empirijski dokučio, za to još uvijek nije nađen, ja mislim, pravi jezik, niti je to opisano, barem u ovoj ortodoksnoj znanosti. Što se tiče ovih modela znanstvenih, tu pričamo o valovima koji teču na mozak, hipnotičke naredbe, sugestije i slično. Elektromagnetizam je cijelo vrijeme tu prisutan. Imamo li nekakvih indicija da se takve stvari zapravo događaju? Neke primjere iz, da kažemo, svakodnevnog života ili iz općih mjesta, da je zaista moguće na taj način utjecati na ljude, biće? Pa, jedan dokaz, recimo, da se tu nešto događa negativno sa životinjama, recimo. Nedavni je dokaz, recimo, da pčele kojima vjerojatno magnetska polja koriste za orijentaciju, to je dokazano znanstveno, postoje znanstveni radovi i o tome se puno piše, da pčele bivaju dezorijentirane zbog čitave te infrastrukture mobilne telefonije. I one se zbune i ne znaju se vratiti u košnicu. I to je onaj slavni nestanak pčela, niko im ne nađe. Nestanak pčela, ali to je sad dokazano znanstveno da je to jedan vrlo važan faktor uz, ne znam, pesticide i ne znam, druge stvari. Pa na kraju krajeva, zašto ne bi, evo, ako možemo malo iz logike proroci, ako baš netko želi napraviti neku štetu, Einstein je rekao da za 5 godina nakon nestanka pčela više neće biti ni ljudi, zbog toga što pčele imaju važnu ulogu u oprašivanju i svemu. Da. A nestanak pčela svakako nije dobra vijest za biosferu Zemlje generalno. A pogotovo, naravno, ne i za nas ljude. U svakom slučaju, hvala vam do neke sljedeće prilike kad skupite još ovakvih informacija. Moramo se opet naći. Nadam se neće proteći do toga 10 godina, da će se stvari brže otvarati. Eto, očito mnogo je zavidnika kojima je stalo do tuđih umova, makar ne znam što ima tako posebno u tuđim umovima. Svakako poželjno je ostati vlasnikom svog uma, jer tko zna što bi onaj drugi htio od njega i s njime učinio. Važna je to stvar, jer naš um zapravo jest naša stvarnost, glavni uređaj za dekodiranje stvarnosti kojeg imamo. Laku noć.